Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate vijesti Slavonske televizije. Ljubitelji pisane riječi, a takvih na sreću još uvijek ima, došli su na svoje. U Osijeku je otvoren prvi panonski festival knjige. Uz brojne književne novitete, posjetitelje do nedjelje očekuju i susreti s autorima, paneli, a pripremljeni su i programi za najmlađe čitatelje. Čitaj, Lega, čitaj. Grad na Dravi je dobio svoj panonski festival knjige koji se smjesti u dvoranu Gradski vrt. Više od 40 domaćih nakladnika posjetiteljima ovdje nudi najnovije, ali i starije književne uratke svih žanrova. Puno je posvećeno pažnje jednom narativu, a to je prostor. Prostor panonski, bogat povijesti i koji je Osijek stavio u centar. Dakle, ovdje je i Mađarska, i Slovačka, i Srbija, i Rumunjska baštine sličan identitet. I u sklopu toga, kad se sve zbroji ekonomija, kultura i ovaj obrazovni moment, mislim da je došlo vrijeme i za ovaj festival. U sve izazove modernog doba, dobra je vijest da je knjiga u tiskanom izdanju preživjela, te da ljudi još uvijek čitaju. Iako to može biti i puno bolje. Po istraživanju o čitanosti koje mi kao ceh radimo svake godine za Noć knjige koja je bila nedavno 23.4., 40% svih ispitanih je pročitalo barem jednu knjigu. Dužnost ovog je i ta kulturna infrastruktura da se odgajaju čitalačka publika. Ja kažem, djeca koja čitaju postaju ljudi koji misle i onda dobijete kvalitetnije društvo. U kognitivnom procesu je potpuno drugačije. Mozak reagira na čitanje fizičke knjige od brzoga prelistavanja portala. Mislim da je pažnja na 8 sekundi pala po nekim sociološkim istraživanjima djece. I to je zastrašujuće. Ministarstvo kulture i medija provodi nacionalnu strategiju poticanja čitanja kao i nakladništva, a upravo je ovo jedan od načina djelovanja, čulo se na otvorenju. Imamo stabilno i vrlo dobre podatke o učlanjenju i čitanju u knjižnicama. Raste i podaci o prodaji, rastu polako podaci o čitanju. Pokrenuli smo cijeli niz programa. Evo, od ove godine starta i novi nacionalni projekt Rođeni za čitanje, koji obuhvaća bebe od 6 mjeseci do polaska u školu. Napomenut ću da smo u našem mandatu više od 20 novih knjižara u Hrvatskoj otvorili, sufinancirali njihovo otvaranje uz brojne nove knjižnice ili obnovljene knjižnice, uz brojne programe poticanja čitanja. Osjećane zanima kada će na red doći izgradnja njihove nove knjižnice, što je ne samo dugogodišnja želja, već i prijeka potreba. Upravo sam i na sastanku prije nego što smo došli ovdje razgovarati sa ministricom. Vi znate da u kampusu postoji projekt gradske i sveučilišne knjižnice koji je započet i prije nego sam ja bio gradonačelnik i prije nego što je bio sadašnji rektor. Rektoru koja je uloženo velika i značajna financijska sredstva. Trenutačno se razgovara da to bude i gradska i sveučilišna knjižnica. Ukoliko u neko bliže vrijeme to ne bude bilo moguće ostvarivo, grad Osijek će svakako razmatrati onda neku drugu opciju gradnje gradske knjižnice. Osim nove knjižnice, svi se slažu kako Osijek kao sveučilišni grad zaslužuje i ovakvu manifestaciju. To je trebalo Osijeku i trebalo je Slavoniji. Nadam se da će ovo, pošto je prvi, nadam se da će to biti i u budućnosti i drugi, treći, peti, deseti, 25, da će preći u tradiciju i naravno da će, kako bude i godine išle, da će biti sve veći i veći, sve posjećeniji, ali koliko vidimo već sada je izuzetno posjećen, velika je zainteresiranost javnosti i posjetitelja. Ne samo što se festivalom promovira kultura čitanja, već i nakladništvo kao poduzetništvo. Knjiga će, neovisno o tome što imamo snažan razvoj informacijsko-komunikacijskih tehnologija, i dalje biti snažan doprinos transferu i znanja i informacija i rezultata znanstvenih istraživanja. Mislimo da je to posebno važno za naše gospodarstvo u ovom trenutku, u ovoj ekonomiji znanja, kada se zapravo i konkurentnost i produktivnost upravo temelje na znanju, intelektualnom kapitalu i inovacijama. Prvi panonski festival knjige otvoren je do nedjelje. Program je sadržajan i među ostalim sutra donosi panel Slavonija u srcu i djelu, na kojem gostuju Julijana Matanović i Pavao Pavličić. Tribinu o Beli Hamvašu, filozofija vina u subotu, promociju knjige Arsen sjećanja koja će se održati zadnjeg dana, te literarne, kreativne i STEM radionice za najmlađe. Ulaz je slobodan.
Više od 2300 maturanata i ove će godine rasplesanim korakom zakoračiti u novo poglavlje svog života. Tradicionalni francuski ples kvadrila ovog petka točno u podne ispunit će ulice 6 gradova u Osječko-baranjskoj županiji, a u Osijeku će nakon plesa biti snimljena i tradicionalna milenijska fotografija. Nakon nekoliko tjedana priprema i uspješnog svladavanja plesnih koraka, maturanti diljem Osječko-baranjske županije uz kvadrilu će se oprostiti od svog srednjoškolskog obrazovanja. Kvadrilu je do sada odplesalo više od 45.000 maturanata iz 30 srednjih škola, a ove godine plesat će se po 17. put. Ove godine imamo 2324 maturanta, od toga je 1435 u gradu Osijeku, ostatak je diljem naše županije. Plesat će se u petak 26.5. u gradovima Belom Manastiru, Đakovu, Valpovu, Donjem Miholjcu, Našicama i u Osijeku. U Osijeku će se kvadrila umjesto na poznatoj staroj lokaciji Županijskoj ulici plesati na Trgu Ante Starčevića, a po završetku bit će snimljena i milenijska fotografija. Ove godine smo odabrali jedan ovako modern slogan, odnosno modernu riječ koju oni često koriste, počinje sa hashtagom naravno, i to je love, dakle ljubav. Umjesto slova O imamo srce. Razmišljali smo o tome da je lijepo poslati poruku ljubavi prema sebi, prema svojoj domovini, gradu, županiji, prijateljima. Dakle, općenito poruku ljubavi u ovo današnje vrijeme koje je vrlo izazovno. Istaknuto je kako je ovo pozitivan i hvale vrijedan primjer organiziranosti mladih, te kao takav izuzetno dobro prihvaćen od samih maturanata. A kao i do sada, Osječko-baranjska županija ovaj projekt popratit će i financijski, i to s 33.000 eura. Lijepo je vidjeti u Osječko-baranjskoj županiji, ali ne samo u gradu Osijeku, nego u 7 naših gradova gdje će se plesati kvadrilja, brojne mlade, brojne one koji će se priključiti i dati im podršku, roditelji, bake, djede, svi oni koji su na neki način s njima zajedno odrastali, njihovi profesori i učitelji. Koristim prigodu naravno svima njima da zahvalim za i ovu generaciju maturanata. Mislim da je evo dio njih završio školski put, kojima želim brzi pronalazak posla i ostanak ovdje u Osječko-baranjskoj županiji, a svakako onom dijelu koji nastavlja svoje studiranje da nastavi upravo tamo gdje su im bile preference. Kako bi se to postiglo, ističe, važno je profilirati zanimanja koja su najpotrebnija na tržištu rada, što se nastoji postići raznim projektima i programima. Moram istaknuti da smo i ove godine pri upisu u srednje škole uspjeli zadržati sav onaj program koji smo na neki način prezentirali i preferirali. Vidjeli ste i sami da smo nedavno evo završili regionalni centar kompetencija elektrotehničke i prometne škole, ali isto tako i ugostiteljsko-turističke škole koje nove smjerove otvaraju. Uz to naravno moramo voditi računa da budemo u skladu sa tržištem rada, ali na neki način i moderni, i sve ono što dolazi i što industrija treba, to ćemo pokušati sa srednjim školama izgenerirati. Naravno i u suradnji sa sveučilištem Josip Juraj Strossmayer želimo generirati upravo onaj kadar koji ovdje je potreban. U novo poglavlje svog života maturanti će osim uz kvadrilu zakoračiti uz pjesmu i zabavu, jer ih na lijevoj obali Drave očekuje tradicionalna norijada uz bogat cjelodnevni program. Maturanti su školu ostavili iza sebe, no oni nešto mlađi ovih dana pri kraju godine imaju dosta posla. Prema međunarodnim istraživanjima, hrvatski učenici četvrtih razreda osnovne škole pokazuju iznadprosječne rezultate iz matematičkih i prirodoslovnih sadržaja. S druge strane, potpuno drugačija situacija je kod hrvatskih 15-godišnjaka. Navodno, svaki treći nije funkcionalno matematički pismen, što, upozorava struka, može imati ozbiljne posljedice za razvoj gospodarstva i društva uopće. Poražavajuće znanje iz matematike i prirodoslovnih sadržaja pokazuju hrvatski učenici završnih razreda osnovnih škola u odnosu na vršnjake iz Europe i svijeta. Zašto je tome tako, nema konkretnog odgovora, ali je uzroke moguće tražiti u nedovoljno kvalitetnoj nastavi koja je, kaže obrazovna struka, rezultat nedostatne osposobljenosti učitelja i njihovog stručnog usavršavanja, zbog čega je i pokrenut projekt kojemu je cilj doći do pozitivnih promjena. Smatrali smo da ne treba učitelja optuživati, već da im treba pružiti mogućnosti učenja.
I zbog toga smo pokrenuli projekt koji financira Hrvatska zaklada za znanost. To je četvrogodišnji projekt u kojemu smo prvo nastojali razviti program stručnog usavršavanja koji je trebao biti drugačiji od onog što učitelji danas imaju. Stručni skupovi su sve do sada bili samo povremeni i nisu rezultirali očekivanim učincima. Ono što su učitelji na njima naučili nisu mogli primijeniti u nastavi, smatra profesor Branko Bognar. Tako da smo mi nastojali uvesti oblik stručnog usavršavanja koji će omogućiti učiteljima prvo kontinuitet učenja, drugo učenje zajedno sa svojim sustručnjacima, znači posebno smo taj projekt realizirali za učitelje matematike, posebno za učitelje biologije. Treće, da im ponudimo i neka rješenja koja bi oni mogli implementirati u svoju nastavu, ali i da im omogućimo da i oni sami budu kreatori te nastave. Zatim da dobiju kvalitetne povratne informacije o tome što se događa u njihovim razredima, odnosno nastavi. U sklopu projekta koji nosi nazive Stručno usavršavanje učitelja u funkciji unapređenja rezultata učenja učenika, isprobane su metode snimanja nastave i njezine analize, što se kaže ovaj stručnjak pokazalo vrlo korisnim. Pokazalo se da upravo te snimke i analiza te nastave omogućuje kvalitetno učenje učitelja. Učitelje smo povezali u zajednice učenja. S obzirom da se ovaj projekt događao u vrijeme kad je bila epidemija, to nismo planirali, ali nam se pokazalo kao nužnost. Organizirali smo te zajednice učenja kroz online aplikacije, odnosno pomoću online aplikacija, ali ne na taj način da im neki stručnjaci vrte prezentacije, već da oni pogledaju svoju nastavu, razgovaraju o svojoj nastavi i dogovaraju se kako će onda u svojim narednim, odnosno u svojoj praksi uvesti te promjene. I pokazalo se da evo učenici učitelja koji su učili na taj način su postigli nešto bolje rezultate i u matematici i u biologiji. Učitelj je najvažniji čimbenik koji određuje učenička postignuća i upravo na njegovo usavršavanje treba dati poseban naglasak, tvrdi profesor Bognar, zaključujući kako je učitelj pretpostavka kvalitetne škole. Kaže se kako je interna medicina 50% medicine općenito. No sveučilišni udžbenici iz ovog područja nerijetko su zastarjeli ili na stranim jezicima. Velika je stoga stvar što je prvi udžbenik u vlastitoj produkciji koji je izdao Osječki fakultet za dentalnu medicinu i zdravstvo upravo s područja interne medicine. Neupućeni u medicinu možda će se zapitati zašto je studentima dentalne medicine potreban detaljan udžbenik interne medicine. No upravo liječnici dentalne medicine, ali i ostali studenti Fakulteta za dentalnu medicinu i zdravstvo moraju dobro poznavati internističku problematiku. Tu su primjerice interakcije među različitim lijekovima, a kod dentalnih zahvata mora se poznavati bolesti iz spektra interne medicine da bi se moglo pravilno pristupiti bolesniku i prepoznati eventualne komplikacije i pravovremeno reagirati. Sigurno da je dentalna medicina koja treba imati svoj udžbenik koji je ovakav kakav jeste. Osim toga ovdje studiraju i druge struke, ne samo doktori stomatologije, nego i drugi studiraju svoje studije, pa će im interno dobro i takako doći dobro jer je to kraljica medicine. Sveučilišni udžbenik interne medicine za studente dentalne medicine, djelo specijalizanata interne medicine doktora Darka Katalinića i Ivana Alerića, nije samo impozantno djelo od gotovo 900 stranica, već i temeljno štivo za sva druga područja medicine. U udžbeniku su objedinjeni sva subspecijalistička područja interne medicine, a tematski je napravljen tako da su u uvodnom dijelu napravljene osnove anamneze fizikalnog pregleda, diagnostički algoritmi i osnovne diagnostičke pretrage koje su potrebne da bi se interna medicina kao takva uopće mogla i studirati i učiti. Knjiga je vrlo kvalitetno napravljena, ima obim od preko više od 850 stranica na vrlo kvalitetnom papiru sa kvalitetnim ilustracijama, sa slikovnim tabličnim prikazima. Na kraju svakog poglavlja nalaze se reference za one koji žele potražiti više podataka o građi koja je tamo izložena. Kao prvi udžbenik, ali i prvo izdanje nastalo na Osječkom fakultetu za dentalnu medicinu i zdravstvo, knjiga je od iznimne važnosti za sam fakultet i njegovu izdavačku, ali i znanstveno-istraživačku djelatnost. Na njoj su radila ukupno čak 42 autora.
Ova knjiga je znači sastavljena od nastavnika našeg fakulteta koji žive ne samo u Osijeku nego u Zagrebu, Rijeci i Zadru. Znači ova četiri centra, to su ljudi koji rade kliničku medicinu u sva ova četiri centra zdravstvena, te dio ljudi koji se bave laboratorijskom medicinom, tako da je pokriveno sva područja koja su bitna za internu medicinu. Osim na Osječkom fakultetu, udžbenik interne medicine koristit će se i na Fakultetu za dentalnu medicinu Sveučilišta u Rijeci. Učenici Osječke osnovne škole Grigor Vitez spremni su za uspon na Mont Everest. Dobro su se pripremili, sve su istražili, a evo i što su naučili. Kako doći do Nepala, izgraditi bazni kamp, koju hranu nositi, što nam tlak zraka čini tijelu kako se penjemo bliže vrhu i još puno toga učili su i naučili školarci zahvaljujući projektu Grigorica na krovu svijeta. Jedan od timova istraživao koje sve životinje žive na Mount Everestu. Imamo crvene pande, ima još jedna ptičica, imamo snježnog leoparda. I tako razne životinje. I naučila sam kako se one prilagođavaju na hladnu klimu i na tu klimu i tim vrhovima na kojima žive. I bilo mi je zanimljivo jednostavno istraživati kako se oni prilagođavaju. Dio učenika se bavio i globalnim zatopljenjem. Naučio sam da globalno zatopljenje definitivno utječe na otapanje ledenjaka na Himalajima i da to da nije samo globalno zatopljenje problem, nego pukotine u ledenjacima i to čini to da su veće površine izložene toj toplini i zato se brže tope. Čitali su se i putopisi, a pomogli su i članovi osječkih planinarskih društava. Bi li se ti voljela popeti jednog dana na Himalaju? Pa ja ne, zato što imam strah od visine, ali zapravo nikad ne bi došla na ideju da istražujem nešto o toj planini zapravo i ovaj projekt mi se zapravo jako svidio zato što sam nešto puno toga naučila što ne bi mi palo na pamet istraživati. U projekt se uključila cijela škola, bili su obuhvaćeni svi predmeti, a sve su koordinirali Anita Hršak i Hrvoje Brod. Jedna je to od aktivnosti obilježavanja 55. rođendana osnovne škole Grigor Vitez. S ovim projektom potaknuli smo učenike na timski rad, na međusuradnju. A ono što je isto važno napomenuti da smo integrirali, korelirali i iskoordinirali to sve i na taj način stekli znanja, vještine i spoznaje o tome kako doći na Himalaju i kako se popeti na vrh, odnosno krov svijeta. Stjecanje znanja na ovaj način u Osječkoj Grigorici nije ništa novo. Kod nas je nekakva tradicija u našoj školi da se ovakvi projekti rade cijelu godinu svake godine. E sad u koroni smo bili spriječeni raditi uživo projekte pa smo ih radili online. Međutim, evo sad kako su te mjere relaksirane, ove godine smo krenuli ponovo sa tom našom tradicijom i evo izrealizirali ovaj lijepi projekt. A škola nastavlja sa slavljeničkim tjednom koji donosi izložbu, priredbu, kvizove, sportske susrete i puno dobre zabave. Nogometaši Osijeka ovoga se vikenda opraštaju od gradskog vrta, a nove vladarice terena bit će prvakinje Hrvatske. Ženski nogometni klub Osijek 24. put najbolji je u državi, a na današnjem prijemu kod gradonačelnika Radića obećana je rekonstrukcija stadiona na kojemu će Osječanke loviti jubilarnu 25. titulu. Najbolje nogometašice u Hrvatskoj vratile su titulu Osijek i tako na najbolji mogući način najavile preuzimanje gradskog vrta. Dosta je bilo seljakanja po terenima osječkih nižoligaša. Prvakinje zaslužuju pravi dom. Tu nam je, da bi uopće se natjecali kroz ove sve sezone, bila izuzetna pomoć i našeg Županijskog nogometnog saveza i Nogometnog središta Osijek koji su nam omogućili privremene licence da uopće možemo se natjecati jer osim gradskog vrta, realno niti jedan stadion u gradu Osijeku nema zadovoljavajuće uvjete kako bi se uopće natjecali u prvoj Hrvatskoj nogometnoj ligi za žene. Da jedan od najuspješnijih sportskih kolektiva u gradu zaslužuje bolje uvjete, potvrdio je gradonačelnik Ivan Radić koji je predsjedniku kluba uručio ček od 5000 eura.
To je samo svojevrsni predujam jer u planu je i obnova novog doma Osjećanki. Ide u rekonstrukciju za što smo osigurali 6 milijuna eura europskih sredstava. Osim rekonstrukcije gradskog vrta, to uključuje i revitalizaciju cijelog kompleksa oko gradskog vrta, uključujući i bivši perivoj gradskog vrta gdje je nekad bio speedway. Razgovaramo sa predsjednikom Hrvatskog nogometnog saveza Marinom Kustićem da u budućnosti gradski vrt postane kamp hrvatske ženske nogometne reprezentacije. Ja se želim zahvaliti predsjedniku i dopredsjednici koji su u suradnji sa gradonačelnikom omogućili nam dolazak na gradski vrt i evo ja se nadam da ćemo to njihovo povjerenje opravdati sa svojim rezultatima, trudom i zalaganjem. Iz Hrvatskog nogometnog saveza kažu kako se u ženski nogomet ulaže. Samo kroz program Forward je osigurano negdje oko 500.000 eura. Isto tako, kao rekao sam malo prije kad smo bili na ovom zajedničkom sastanku, da UEFA je donijela jednu odluku koja je vrlo bitna za razvoj ženskog nogometa, to je da od Lige prvakinja 20, gdje je osigurano 24 milijuna eura, 23% od tog iznosa će ići za klubove na razini UEFA, a tu spada i normalno naš ženski nogometni klub, naša Perjanica, i koja je 24 puta bila prvakinja Hrvatske. A na 25. naslov navijači i svi simpatizeri Osjećanki vjerojatno neće morati dugo čekati. Sutra u sklopu otvorenog četvrtka na Filozofskom fakultetu u Osijeku s početkom u 18 sati možete poslušati predavanje Bičevanje, batinanje i glad, zločin i kazna u Slavoniji u prvoj polovici 19. stoljeća mlade povjesničarke Petre Plantoser. Za nešto lakše teme, također sa slavonskim predznakom, tu je gostovanje Julijane Matanović i Pavla Pavličića na Panonskom festivalu knjige u Osječkom gradskom vrtu, također sutra u 17 sati. A kakvo nas vrijeme očekuje, doznajte u prognozi Kristijana Božarova. Vrijeme će sutra u Slavoniji i Baranji biti pretežno sunčano i veći dio dana suho, a poslije podne uz ponegdje više oblaka može pasti malo kiše ili lokalni pljusak. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni. Jutarnja temperatura će se kretati od 12 do 15, a najviša dnevna od 24 do 26 Celzijevih stupnjeva. Četvrtak će u Osijeku i okolici biti uglavnom sunčan, no i dalje postoje mogućnost za prolaznu kišu i pljuskove u drugom dijelu dana. Puhat će slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar. Temperatura ujutro od 12 do 14, danju od 24 do 26 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će biti povoljna. U petak će biti djelomično sunčano, a poslije podne uz više oblaka ponovno moguć pljusak s grmljavinom. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni. Temperatura se neće mijenjati. Jutarnja od 11 do 14, dnevna od 24 do 26 Celzijeva stupnja. Subota donosi pretežno sunčano vrijeme. Poslije podne će biti umjerene na oblake, ali bi trebalo ostati većinom suho. Puhat će slab do umjeren sjeverni vjetar. Temperatura ujutro između 10 i 13, danju od 23 do 25 Celzijeva stupnja. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja naših vijesti. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.